Albert je govorio da je za umjetnost dovoljan jedan svjedok, samo ako dovoljno pati. Albertko! Pepelinale! Cipelice čarobneće, da česti českaju. Evidentni! Face! Guggenheimo haramo i jezdimo kanom ludilo. Ljeta! Ne nosi njemu pravo razdan. A onda sam ostala sama. Možda sam zaslužila to. Živjeli Sergej i ja! Živjeli muza i umjetnik! Možda ja stvarno nisam genijalna muza, a oni su genijalni umjetnici. Sa njim ja sam išla u muzeje, branila ga kad su rekli Sergej. Hej, za kurac ste i ti tvoj troku. Onda sam uberisala prije nego što mi je dao nagu. Lili je tvrdila da je za umjetnost dovoljan jedan fotoaparat. Samo ako imaš dovoljno prijatelja na Facebooku.